Nažalost, danas kod nas ima ljudi koji misli da ako odstupa odjećom da je nešto hajra učinio. Ja lično smatram, moje lično mišljenje, da je nošenje bilo koje odjeće koja nije bosanska odjeća ovdje zabranjeno mojim krajevima, osobama koji su vjernici. Radilo se to o arapskim haljinama ili pakistanskim, kako se zove to, odjeće pakistanskoj, da je nazovemo ružnom i družnim imenom, to nije u redu čovjek nosi ovdje. U najmanju ruku nije u redu, ako nije zabranjeno. Jer kad te vidi Božo na putu i ti hodaš sa maramom crvenom na glavi i pakistanskom odjećom, pomisli i kaže, znači ako ja budem koji on, moj ću ovako se nositi, neću, brate drage. Ja sam muslimanac, a nisam pakistanac. Ta odjeća nema nikakav dokaz da je bolja od naše odjeće koje mi nosimo. Zato naša vjera je vjera razuma. Vjera razuma. Allah je propisao propise i rekao ti, hoću od muškarca da nosi odjeću koja naslikava njegove dijelove stidnog mjesta. Nema uskih pantalona. Ne smije čovjek da oslikava svoj polni organ, da se oslikava niti njegova stražnica kada kanja. Široko odjeća. Kako će biti? Crna, siva, bijela, do tebe. Koje će marke biti? Do tebe. Kako će izgledati? Do tebe. Nije Allah rekao poslaniku, ali i sada ova odjeća već će umjeti da nosi. Zato odjeća ljudi koji žive u Indoneziji, koji vidu Indonežane, imaju specifičnu našu nošnju, pravo lijepo odjeća. Nije arapska odjeća. Široka, lijepa, ogledno se, široke im košulje, ko žena, posebne imaju ona, hijabe. Islam ti je dao svojstvo odjeći koje ti imaš primijeniti. Ne način odjevanja. Zašto da neko ide putem i glumi Arapa ovdje u Bosni? Kakav kodis? Nikakav da sedap nije. Nikakav sedap nije da nosiš bilo što je arapsko. To nije vjera. Poslanik je sam bio Arab i nosio to. I nije se razlika od svog naroda. Kada je otišao učinio hidžru Medinu, i zaslanici drugih naroda koji su dozvali Medinu, dođu u džamiju poslanika, kada je sada uđu u džamiju, kada pitaju gdje je poslanik, gdje je Mohamed, kada mu u džamiji sjedi. Ode u džamiju, uđe u džamiju, vidi ljudi sjedi u džamiju, kada je, ko je vlas Mohamed? Ne znaju ko je poslanik. Ni Amerije, ni Džubeta, ni ničega, ni Bjelice, isti ko ljudi. Jedan od njih. Jer je poslan tom narodu, ne smije se odvaja od njih. Nažalost, kažem, mnogi ljudi su razumjeli da je sve ono što može da primijeni, što nije bosansko, treba da ostavi odmah. Da dokaže kako on dobar vjernik. To je pogrešno. Moramo razvojiti dvije stvari. Ono što je propis, mora se uraditi. Kao što je hidžab. U Bosni hidžab, ko žena, nije običan. Niti ga nosi. Ali hidžab je farz, mora se nositi. Ali ono što je kod nas vred halal, a naš narod radi, mi treba da budemo kao naš narod. Jer mi jesmo dio našeg naroda. Niko od nas se ne smatra da je druge, drugu etničku pripadnost. Ako je živio 5 godina vani, ne svata sa Arapom, i ako je živio u Evropi 10 godina, ne svata sa Evropanom. Znači, čovjek bosance, tako da čovjek se mora ponašati. I to je mudrost gdje Allah kaže, mi smo poslali Nuha njegovom narodu. Znači, došao čovjek svom narodu, ljudi ga znaju, ovdje ga slušaju. Lijepo je kad neko dođe sa strane pa nam da neki savjet, poslušamo, nije problem. Ali od greške da davu u nekoj zemlji vodi čovjek koji nije stanovnik te zemlje. I ne razumije običaj te zemlje. Jer može svojim nekim razmišljanjima iz svoje zemlje iz koje je došao da pogrešno primijeni, želeći hajde, želeći ovdje zlo, ali ne zna običaj zemlje u kojoj se nalazi, i dođe do negativnog rezultata.